Poštovani gledatelji, dobrodošli u Svijet fitnessa, prvu televizijsku emisiju o natjecateljskom bodybuildingu u Hrvatskoj. I u današnjoj emisiji predstavljamo muške i ženske prvake i natjecatelje u ovom elitnom sportu. Provjeravamo njihovu formu i treninga, a dio emisije posvetit ćemo i mladim nadama bodybuildinga, čije vrijeme tek dolazi. Krenimo redom. Ženska bodybuilding reprezentacija spremna za nastup na Europskom prvenstvu u Zagrebu. Zagreb Madridu preoteo domaćinstvo u atletik fitnessu za muškarce. Predstavljamo mladu nadu, 20-godišnjeg Danijela Crnoju iz Zaprešića. Uoči državnog prvenstva koje će se krajem travnja održati u Daruvaru i Europskog prvenstva za žene koje je na rasporedu sredinom svibnja u Zagrebu, hrvatska bodybuilding reprezentacija otputovala je na pripreme u Makarsku. Prije odlaska na pripreme posjetili smo ih na zagrebačkoj šalati i uvjerili se u formu ženskih natjecateljica. Svijet fitnessa stoga ponosno predstavlja hrvatsku žensku bodybuilding reprezentaciju. Gledajući naše cure kako se pripremaju za dva velika natjecanja u travnju i svibnju, možemo zaključiti da im i ove godine medalja neće izmaknuti. U Hrvatskom bodybuilding savezu ne kriju zadovoljstvo dosadašnjim naporima i rezultatima hrvatske ženske reprezentacije, te napominju da se Hrvatska ima čime ponositi. Svjetskom prvakinjom Zrinkom Fischer te trostrukom europskom prvakinjom Brankom Njegovac, uz napomenu da je Eva Rusan bila u finalima svjetskih i europskih prvenstava. Eva je u vrhunskoj formi, pripreme i treninzi koji još traju bili su naporni, no zbog poslovnih obveza Eva će morati propustiti okupljanje reprezentacije u Makarskoj. Eva Rusan je 2 puta zaredom osvajala titulu državne prvakinje, ovo joj je 3. natjecateljska sezona i ove godine planira braniti naslov državne prvakinje. Zadovoljna je svojim izgledom, iako priznaje da je na izmaku snaga, a do državnog prvenstva, kaže, morat će još malo poraditi na nekim sitnim detaljima. Ne radim kardio ove godine uopće, radim intenzivne treninge, kružne treninge s normalnim kilažama, ništa stvarno ništa puno nisam promijenila odnosno treninga nekakve mase, kad se pokušamo dobiti što više mišića, trening držim isto, samo smo smanjili količinu ugljikohidrata, cikliramo. U principu trening je istog intenziteta koji je cijelo vrijeme. Prehrana sada izgleda, znači kažem cikliranje ugljikohidrata, jedan dan unosimo više, jedan dan manje, na taj način brže topimo masno tkivo. Ovo je uz intenzivni trening, proteine cijelo vrijeme držimo na nekakvom visokom nivou, znači nekakvih 180 do 200 grama proteina dnevno, a ugljikohidrata između 50 i 100 dnevno. Sada će biti u Zagrebu i Europsko prvenstvo. Kakvom se plasmanu nadate, ko bi bila najveća konkurencija, barem vama? Pa, najveća konkurencija, ne znam, vidjet ćemo ko dođe, teško je to reći, puno je dobrih cura, Europsko prvenstvo uvijek jako. A plasmanu ne znamo, nadamo se finalu nekakvom, pa vidjet ćemo. Trening, prehrana i pripreme Eve i naše ženske reprezentacije budno prati njihov trener, nekadašnji natjecatelj u bodybuildingu Goran Juratović. Evo što kaže o dosadašnjim naporima naše ženske odabrane vrste. Sad smo pred kraj priprema pa smo malo povećali još intenzitet, dodali smo kardio ujutro na tašte, eventualno još zavisi od same forme pojedinog takmičara, poslije treninga popodne, ali manje više su to 2 do 3 treninga dnevno. Svaki dan smo zajedno na treninzima, svaki dan poslije treninga odradimo pozing, kontroliramo prehranu, to je jedna zajednička suradnja. Razlike u treningu između djevojaka i muških natjecatelja i nije neka velika, manje više su to sve iste vježbe, možda djevojke ne možda nego sigurno treniraju sa manjim opterećenjem, ali koncept je jako sličan, možda su nijanse neke ovoga koje rade razliku u svemu tome. Intenzitet treninga isti? Intenzitet treninga je definitivno isti, meni se čak zna desiti, pošto sad trenutno spremam 2 djevojke i 3 dečka da mi svi zajedno rade trening ili možda ih uparim zbog neke motivacije, jedni drugi više povuku i tako da se to sve jako lijepo složiti zajedno. Cure kažu da su zadovoljne svojom formom i izgledom, no što kaže iskusno oko trenera.
Pa uvijek može bolje. Znači, ja ne bi bio dobar trener kad bi rekao da super ste ne, uvijek tražim više od njih jer uvijek želim da bude bolje, ali znam da mogu bolje i moram ih motivirati da uvijek daju više od sebe. U Hrvatskom bodybuilding savezu ističu da ove godine u ženskom bodybuildingu imamo i jednu novu kategoriju. Imamo i novu klasu bikinija koja će biti prvi put ove godine. Znači, očekujemo nešto od njih, mi smo ipak domaćini, mislim da ćemo sigurno polučiti dobar rezultat. Uoči odlaska na pripreme u Makarsku, cure su se samo za potrebe emisije Svijet fitnesa okupile u fitness centru Sporting Gym na Zagrebačkoj Šalati i ponosno pozirale našem snimatelju. U Zevu Rusan jedna od uzdanica hrvatskog ženskog bodybuildinga i fitnessa je Veronika Blažev. Kako teku njezine pripreme i što očekuje od europske smotre, otkrila je u kratkom razgovoru za Svijet fitnessa. Dakle, ovim sportom se bavim nekih 7 godina, natjecateljski, ajmo reći, 3 godine. Motiv, pa ne znam, dugo godina sam trenirala sinkronizirano plivanje, nekih 9 godina i nakon toga kada sam prestala, ajmo reći da mi je falio taj natjecateljski duh i ovo je bilo nešto u čemu sam već bila godinama pa se nekako nametnuo samo od sebe da se počnem baviti natjecateljstvom. Dosadašnji uspjesi? Pa najveći uspjeh trenutno mi je 6. mjesto na svjetskom prvenstvu u 10. mjesecu u Novom Sadu. Što očekujete od ovoga zagrebačkog domaćinstva, Europskog prvenstva za žene? Pa teško je reći sad neka očekivanja. Ja se nadam da ću ostvariti što veći napredak u odnosu na samu sebe s obzirom na prošlo prvenstvo, a sada ovisi to tko dođe, koliko ćete vi formu uspjeti pogoditi. Zapravo, meni osobno je to manje važno. Važno je da se ja osjećam dobro u vezi svojeg uspjeha. Da. Kako do sada teku pripreme i jeste li zadovoljni sa rezultatima koje ste do sad postigli u pripremama i treningu? Pa jesam, zadovoljna sam, evo ide malo po malo sve ide po planu, a normalno da je uvijek tu prisutna određena doza kritike prema samom sebi, tako da u biti nikad nećete biti u potpunosti zadovoljni, ali ajmo reći kada se uspoređujem u odnosu na prije, zadovoljna sam. Ono što gledatelje najviše zanima, postoji li razlika u muškom i ženskom načinu treniranja u bodybuildingu? Pa normalno da ne postoji. Svi treniramo, ajmo reći, na isti način kada je cilj isti. Znači, ako ja želim, recimo, veće rame i neki dečko želi veće rame, radit ćemo istu stvar. Samo što je stvar u tome da cure nekada će staviti naglasak na druge stvari. Recimo, nama je možda gluteus važniji nego dečkima. Važnije nam je, ne znam, neke druge stvari u biti, tako da ćemo se onda njima više možda posvetiti u treningu nego dečki, ali ako isto cilj, isto radimo. A intenzitet treninga? Isto, sve isto, samo što je normalno da žensko tijelo neće moći postići istu transformaciju kao i muško. Znači, jer jednostavno nemamo istu hormonsku podlogu i dečki će uvijek biti, ajmo reći, neću reći bolji, ali drugšiji od nas. Evo samo još jedno pitanje, kako bi izgledala prehrana u ženskom bodybuildingu? Evo sada baš u pripremama. Pa dakle, u biti hranimo se isto kao i dečki, samo što malo drugčije količinu reguliramo. To je vrlo striktna prehrana. I u biti radi se o ravnoteženoj zdravoj prehrani, ajmo reći. Znači, baziramo to prehranu na visokom unosu bjelančevina, niskom unosu masti i šećera, a ugljikohidrate, ajmo reći, korigiramo tijekom godine, ovisno o tome koji je cilj i koja je faza dijete. Princip 3 grama bjelančevine minimalno po kilogramu i u ženskome? Pa mislim, svako to sebi prilagodi kako on osjeti da njemu najbolje odgovara. U biti formula je pronaći ono što tebi najbolje odgovara, na što tvoje tijelo najbolje reagira, jer svako od nas je drugčiji. Tako da to je u biti jedna velika igra sa samim sobom i otkrivanjem što vaše tijelo najviše voli. Evo samo da pojasnimo gledateljima kako bi onda izgledala vaša prehrana, evo trenutno sada mjesec dana, 2 mjeseca pred prvenstvo. Pa evo, ovo je sada zadnja faza kada je vrlo, vrlo striktno i to u biti ne bi trebao prolaziti nitko ko se baš ne bavi natjecateljski ovime, ali u biti ugljikohidrati su svedeni na minimum jer pokušavamo sad izvući zadnje masti iz tijela, tako da se spremimo na binu jer to su neki malo drugčiji kriteriji, ajmo reći. I što očekuješ od ovoga prvenstva, kako bi ti bila najveća konkurencija?
Pa ne znam, stvarno ne znam, ni ne razmišljam zapravo o konkurenciji jer mi je toliko teško sada. Jer sam jako gladna i treniram stvarno puno, ne mogu uopće razmišljati o nikom drugom, nego samo želim izdržati do kraja i izvući najbolje od sebe što mogu. A druge cure, i one isto imaju svoje probleme i ovisi o tome kako će koja od njih izgledati. U biti tek se stvari znaju samo na dan bine, kada stanemo jedna do druge na natjecanju i kad se možemo usporediti. Tek tada se u biti zna ko gdje stoji. Želite li biti u vrhu? Koristite sportsku prehranu Inkospor. Sredinom svibnja Zagreb će ugostiti Europsko prvenstvo za žene u bodybuildingu i fitnessu, no to nije sve. Naš glavni grad imaće posebnu čast međunarodnoj bodybuilding zajednici i po prvi puta predstaviti sasvim novu kategoriju u ovom sportu – atletik fitness za muškarce. O kakvom je natjecanju riječi, kako to da je baš Zagreb odabran za prvo predstavljanje nove kategorije, objasnio je predsjednik Hrvatskog bodybuilding saveza Damir Siser. Iako bodybuilding u Hrvatskoj nije toliko popularan sport, entuzijazam i napori Hrvatskog bodybuilding saveza doveli su do toga da je ipak glavni grad Hrvatske odabran da svijetu predstavi potpuno novu kategoriju u ovom sportu, koja će u budućnosti zasigurno privući čitav niz sportaša, a posebno atletičara i gimnastičara, da se okušaju u fitnessu i bodybuildingu. Pa atletik fitness je jedna vrlo interesantna disciplina koja će privući jedan širok krug ljudi, jer će se moći natjecati u svakom fitnessu. Znači imate tri runde, da tako kažemo. Prva runda su takozvani quota turns, znači četvrt okreti, kao što ste mogli vidjeti ili ćete vidjeti, poslije će vam pokazati to Robert Horvat, jedan od naših natjecatelja, inače 2 puta treći na svijetu u classic bodybuildingu. Znači runda tijela, gdje se ocjenjuje ono što se inače traži u bodybuildingu, simetrija, proporcija, definicija, mišićavost. A onda imate još u drugoj rundi imate runda snage, gdje se rade zgivovi do otkaza i propadanje u vratilu, takozvani dips do otkaza. I treću rundu koja se zove, koja je kondicijska runda, znači imamo veslanje na ergometru 1000 metara. Ko brže, jel? I znači od te 3 runde se onda zbrajaju bodovi, koja svaka vrijedi jednako i tu dobivate prvaka iz toga. Kategorija atletik fitness za muškarce svoju je premijeru trebala imati na Arnold Classic natjecanju u Madridu, no Zagreb ga izgleda u tome preduhitrio. U ovim pripremama sam stalno u kontaktu sa ljudima iz federacije, pa tako i sa predsjednikom dr. Rafaelom Santopom i negdje u prvom mjesecu kad se radila inspekcija kod nas, on je već prije tako naglasio da mu je jako drago što će doći u Zagreb. Mislim, on je osobno bio za to da Europsko prvenstvo bude ovdje. I onda mi je on ponudio, ako želim, da može Zagreb biti taj koji će svijetu predstaviti tu novu kategoriju. Jel? Da ne mora to biti Španjolska, bilo bi dobro, jer on je strašno, sport mu je jako važan, da se što prije i što više razvije. I on je rekao, evo, ako hoćeš, može to biti u Zagrebu. Naravno da se ja to prihvatio odmah, nisam znao šta sve stoji iza toga. Puno stvari moramo napraviti nove sprave na kojima se to radi. Srećom imam prijatelje u Veslačkom savezu pa će nam oni donijeti ergometre i tehnologiju kojom vi možete pratiti na video wallu gdje se koliko ko brzo vesla, jel? Tako, treba se još neke stvari napraviti, znači organizacijske nisu baš jednostavne, ali nije mi žao, mi smo svi jako zdušno radimo na tome da evo, kad smo već dobili takvu priliku da se tako nešto onda ostvari kod nas. Na ovo prestižno natjecanje takmičare šalju gotovo sve europske zemlje, no nacionalni savezi još uvijek kriju tko će ih točno predstavljati, pa će se točan broj i imena natjecatelja znati svega 2 tjedna prije održavanja Europskog prvenstva u Zagrebu. Na prvom natjecanju u atletik fitnessu hrvatske boje branit će dugogodišnji natjecatelj u bodybuildingu Robert Horvat. Je li zadovoljan formom i kako se priprema za tu novu kategoriju, pogledajte u idućim minutama.
Zajedno sa ženskom reprezentacijom priprema se i Robert Horvat i to za državno prvenstvo u Daruvaru i Europsko u Zagrebu gdje će se po prvi puta natjecati upravo u novoj klasi, atletik fitnessu. Robert priznaje da mu je nova natjecateljska kategorija kao i svim takmičarima još uvijek nepoznata, ali kao takva predstavlja mu poseban izazov. Tu ima neke specifične vježbe, znači dizanje na vratilo, ergometar, vesranje, dips, izgled, znači moraš biti kompletan, ne samo da budeš lijepo građen, nego moraš biti i snažan i izdržljiv. Tako da velim, malo je drugačije nego inače. Kako su tekle pripreme, evo idete u Makarsku, kako izgleda trening? Pripreme su tekle, još uvijek teku jer prvenstvo je tek 12. 13. 5. Znači ima još nekih 7-8 tjedana, znači sad je neka recimo završna faza priprema, a sad vidjet ćemo kako će to na kraju sve ispast, ne? Za sada sam zadovoljan. Svi mi želimo biti u vrhu, znači barem u finale. Prošle godine sam bio na 2 prvenstva, prvenstvo Europe i prvenstvo svijeta. U oba sam bio u finalu, na prvenstvu Europe u bodybuildingu, na prvenstvu svijeta u krasli bodybuildingu. Tako da je sad očekujem nekog finala, to je neka nova kategorija, novi izazov, pa ćemo vidjeti. Robert se bodybuildingom bavi čak 20 godina. 2 je puta osvajao 3. mjesto na svjetskim prvenstvima. U klasi je vrhunskih sportaša, zbog čega ga stipendira Zagrebački športski savez. I nećete vjerovati, u ovakvoj je formi iako ima 46 godina. U svijetu fitnessa posebno mjesto predvidjeli smo za mlade nade hrvatskog bodybuildinga, čije vrijeme tek dolazi. U prošloj emisiji predstavio nam se juniorski prvak Damir Kučančanin. Ovoga puta predstavljamo 21-godišnjeg Zaprešićanina Danijela Crnoju. U kakvoj je Danijel formi, ocijenite sami. Iako izgleda kao profesionalac, ovaj mladi Zaprešićanin ove će godine po prvi puta izaći na binu i stati pred suce i navijače. Priprema se naime za državno prvenstvo u Daruvaru. Izlazit ću u kategoriji juniora do, znači ajmo reći preko 75 kila. Pa ne znam, mislim da nadam se da će biti dobar. Mislim da će se rezultati mog truda pokazati na natjecanju. Čini se konkurencija dosta velika, mislim bolja nego prošle godine, ali što bolje, to bolje za sve. Uzor mu je jedan od naših najtrofejnijih bodybuildera Antonio Furić, koji je nedavno kao prvi Hrvat nastupio na Arnold klasiku u SAD-u. Antonijevu formu će postići s godinama, a evo kako se i zašto Daniel odlučio baviti bodybuildingom. Pa recimo prije 4-5 godina, znači 2007. godine, kad sam išao u srednju školu, malo sam se bio zapustio i onda je bilo vrijeme da počnem to skidat kad sam nakupio. I eto, vidjeli su se rezultati, to me još više privuklo i otišao sam na jedno natjecanje pogledati i baš me dojmilo to. Velike ljude. I dojmilo me i rekao sam da moram to probati da vidim kako je to. Makar znao sam da to nije lagan posao, ta dijeta duga, nemam recimo 14-15 tjedana koja nikad kraja nema, iscrpljuće. Pa sam baš htio vidjeti jel može moje tijelo to uopće napraviti tako kako spada. Želite li biti u vrhu? Koristite sportsku prehranu Inkospor. Nezaobilazno mjesto u sportskoj prehrani, pogotovo u teškoj atletici i bodybuildingu, imaju proteini, a posebno protein sirutke, odnosno whey protein.
Ulogu proteina u izgradnji mišićne mase objasnio je koordinator za doping Hrvatskog bodybuilding saveza dr. Damir Sirovina. Kada govorimo o sportašima, onda moramo reći da su njihove potrebe za bjelančevinama nešto povišene, budući da oni u pravilu razvijaju mišićnu masu veću nego što je to prisutno kod ljudi koji se ne bave sportom i zbog toga su njihove potrebe dakle više. A s druge strane oni intenzivno treniraju tako da i troše svoje mišiće, tako da i time onda se povećava potreba za bjelančevine. Onda se javlja problem zbog toga što su bjelančevine dosta teško probavljive. Dakle, teže su probavljive nego ugljikohidrati i ako želimo unijeti veću količinu, onda opterećujemo dosta svoj organizam. Tako da ako bismo htjeli unijeti duplo veću količinu bjelančevina i pojesti duplo više mesa, onda bismo morali jesti ili recimo nekakva 2 prosječna ručka ili bi naš ručak izgledao tako da bismo morali pojesti pola kile bifteka ili nešto slično. Što onda jako opterećuje probavni sustav i u biti nas onemogućava u treningu, zato što kad smo dobro natrpani, dakle kad se dobro najedemo, krv nam ode u probavni sustav i nismo baš previše potrebni. Pa u pravilu namirnice koje mi koristimo su dakle, meso, koje se kreću negdje oko 20%. Sad ovisno o tome koliko se u mesu nalazi prvenstveno masti. Ako gledamo svinjetinu, ona se kreće, 16-17% ima bjelančevina, a ako je meso čisto, dakle bez masti, onda ima nešto više. Recimo piletina ili kunić ili riba imaju više, dakle 23-24% bjelančevina, otprilike u masi mesa koju imamo, dakle svježe. Isto tako kad pogledamo pripravke kao što su salame, šunka ili nešto drugo, uglavnom nalazimo dakle, količine oko 20% masti. Osim toga, dakle, bitno je reći da i mlijeko sadrži dosta bjelančevina koje su nam dosta dobre, budući da je mlijeko namirnica od koje smo u biti mi i izrasli u prvih par mjeseci života. Pa sve previše može naštetiti organizmu. Mislim da je jedan od lujeva umro od previše lubenica, tako nešto je bilo. Dakle, bilo koja namirnica u prevelikim količinama, pa pogotovo esencijalne kao što je recimo sol, dakle natrijev klorid ne smijemo jesti previše. Tako i bjelančevine, ukoliko ih previše natrpamo u naš organizam, mogu stvarati probleme, pogotovo kod ljudi koji imaju problema, na primjer, s bubrezima. Budući da one ne smiju prolaziti kroz membranu u bubrezima, one mogu tamo dosta, ajmo to tako nazvati, malo štopati samu filtraciju. Ljudi koji imaju inače problema bi trebali biti pažljivi, što ne znači da ih ne smiju jesti, moraju samo u određenoj količini. Drugi problem koji se često javlja je nedostatak vode, odnosno premala konzumacija vode tijekom prehrane koja je bogata bjelančevinama. Budući da u metabolizmu bjelančevina se troši dosta vode, dakle potrebno je dovoljno vode. Pa protein sirup, odnosno whey protein je dobar prvenstveno zato što je dobiven iz prehrambene namirnice koja je nama u prehrani vrlo bliska. Dobar isto tako zato što su to bjelančevine, odnosno amino kiseline koje se jako brzo apsorbiraju u naš organizam u odnosu na neke druge. Dakle, probava je prilično brza u odnosu na ostale i zbog toga nam može koristiti kao dodatak prehrani koji nam neće jako opteretiti probavni sustav, a vrlo brzo će nam nadoknaditi bjelančevine koje gubimo intenzivnim treningom. Tu nam dolaze te bjelančevine koje su neophodne, no nisu samo bjelančevine. Dakle, potrebno je koristiti i ugljikohidrate, dakle, potrebno je koristiti i lipide, dakle, prehrambene namirnice koje imaju dovoljno lipida, jer lipidi su nam sastavni dijelovi membrana, budući ako stanica raste, potrebna je i veća membrana, dakle, trebaju nam i lipidi. Ali su ipak bjelančevine te koje su nam nekako najteže za nadoknaditi u našoj prehrani, opet uglavnom zbog onog što su teško probavljive, moramo koristiti prehrambene namirnice koje malo teže pojesti. Pa u pravilu treba odabrati kvalitetnu firmu. Prvenstveno danas treba u prehrani općenito paziti na to što kupujemo, budući da smo okruženi raznim zagađivačima, budući da se u prehrani danas koristi jako mnogo konzervansa, jako mnogo dodataka, boja i slično koji
jesu istraženi. Dakle, istražuju se, provode se jako mnogo istraživanja, ali uvijek nešto može pobjeći, pa se uglavnom nakon 10 do 15 godina primijeti da nešto s nečim baš nije najbolja kombinacija. I zato je uvijek dobro, odnosno trebalo bi koristiti firme koje imaju nekakav status, dakle one koje su najbolje, i tu po meni ne bi trebalo štedjeti, bolje uštedjeti na cipelama, možda ne na cipelama, one su bitne i za kralježnice i sve ostalo, ali na majici i na hlačama i na nečem drugom nego na hrani koju nosimo, tako da koristiti nešto što vrijedi, dakle brand koji je dobar. Stigli smo do kraja našeg današnjeg druženja. Do idućeg susreta pazite na prehranu. Trenirajte redovito i dovoljno se odmarajte. Doviđenja.